Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobar vam večer u Bujici. Često mi moji gledatelji prigovaraju, ne dovodiš mlade ljude, naročito sa desnice, i tamo ima mladih i pametnih ljudi, pa sam se eto potrudio dovesti u Bujicu onoliko koliko ih mogu smjestiti u studiju, a to su dvojica. S nama večeras u Bujici je gospodin Rudolf Dvorski, dožupan Zadarske županije i zamjenik predsjednika Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević. Gospodine Dvorski, dobar vam večer. Dobro večer vama, dobro večer svim gledateljima i naravno pozdrav svima u Savskoj 66. S nama je i gospodin Željko Bokulić, predsjednik Skupštine Karlovačke županije i politički tajnik Hrvatske stranke prava Ante Starčević. Gospodine Bokuliću, dobar vam večer. Dobar večer vama i svim gledateljima. Ja sam dva visoka dužnosnika jedne od najsnažnijih desnih stranaka u Hrvatskoj zvao iz razloga jer sutra imaju važnu programsku konvenciju u zagrebačkom Green Goldu. No prije nego što krenemo na prilog o tome, moramo naravno nekoliko minuta posvetiti jednoj aktualnoj stvari. Jučer četvrtkom nije bilo Bujice, a u Saboru je bila vrlo zanimljiva rasprava o stanju na Hrvatskoj radioteleviziji, pa smo zbog toga pozvali jednog od najpopularnijih saborskih zastupnika, zastupnika HDZ-a iz Splita, doktora Dujomira Marasovića, koji je sad upravo na telefonskoj liniji. Doktore Marasoviću, dobar vam večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Doktore Marasoviću, evo, SDP-ova većina prihvatila je izvješće o radu, zapravo financijsko izvješće Hrvatske radiotelevizije za 2013. godinu. Oporbeni zastupnici i laburisti koji su lijevi i HDSSB i HDZ koji su desni i HSP Ante Starčević su bili zapravo protiv, ih Seljačka stranka naravno. Što najviše zamjerate Hrvatskoj radioteleviziji? Bili ste vrlo glasni u Saboru. Ako ja mogu jednu rečenicu prije ovog vašeg pitanja. Meni je čast večeras se uključiti u vašu emisiju jer Bujica je postala okuplja naciju. Emisija koja okuplja naciju kao da sutra igra, odnosno kao da igra Hajduk, odnosno Hrvatska, Brazilija otvaraju svjetsko prvenstvo. Moji kolege, doktori, ljevičari iz Splita, nema šanse, bježu s kave sa mnom jer mora gleda Bujicu. Penzioneri, umirovljenici, Bujica je utoliko, nemojte doktore prepustiti. Postali ste najjači i najpopularna emisija u državi, a vi najpopularniji i najjači voditelj. I ne javljam se, ne idem uopće ni u emisije, ni radija, ni televizije, ali evo, pošto ste toliko jaki i popularni, nisam mogao odbiti i odgovorit ću vam na to vaše pitanje. Hvala vam lijepa prije svega na komplimentima i još jedanput pozdrav Hrvatskome Splitu, jer ima nekih pojedinaca koje možemo zvati jugoslavenski Split, ali oni pišu u Slobodnoj Dalmaciji i drugdje, tak da ih nećemo komentirati. Ma slušajte, narod traži istinu i vaša će emisija biti još popularnija. Odgovor na ovo vaše pitanje. Uistinu bila je rasprava o HRT-u. Financijski aspekt je iznesen u uvodnom izlaganju, ali normalno da se to pretvorilo u raspravu i o programu i o svemu u vezi HRT-a tijekom 2013. a preneseno i do današnjeg dana. Ja sam tu bio dosta jasan. Hrvatsku televiziju hoću kao profesionalnu televiziju da uopće nema potrebe raspravljati o Saboru, u Saboru o njenom programu u smislu nekih dubioza, kontraverzi, da to bude televizija kao u Njemačkoj, profesionalna televizija. Ona je kroz ove 2-3 godine išla unatrag u odnosu ono što je HDZ postavio kao standard. Znamo da smo ravnatelja birali konsenzusom i da je vrlo, vrlo birano društvo bilo gotovo više lijevih no desnih u emisijama i tako dalje i tako dalje. Ovi su rekli mi hoćemo svog ravnatelja, običnom većinom, i nameću kroz televiziju hrvatskom narodu lijevi ateistički svjetonazor, u biti ga izluđuju po mom mišljenju, čine od njega ono što nije, dakle mijenjaju svjetonazor, a sve ostale teme, najmanje važne su teme, važne su i teme, ali najvažnija je istina. Istinu zapostavljaju. Mi tražimo, ja tražim, da HRT, Hrvatska televizija, bude jedan pošteni, korektan presjek hrvatske zbilje. Ovo što Hrvatska televizija prikazuje, to je presjek zbilje koja, i kako nam se tumači, protekli 60 godina u Hrvatskoj, o Hrvatskoj, o Hrvatima,
o našoj zbilji. I to nas se servira kao istina i kao zbilja. A znamo da to nije ni istina, niti je to zbilja, istina je druga. U današnje vrijeme zbilja je nešto drugo. A oni kroz prikazivanje partizanskih filmova od 46. vade ih iz svih bunkera. I ovih TV serija koje su snimane manje više sve u doba komunizma, pa su bile u stvari ovdje komunističkoj ideologiji, akciji ili partizanskom ratu, uz neku povijesnu seriju kao što je registratura, oni de facto predstavljaju jednu opciju koja je nama namećana 50, 60, 70 godina, jel, od kada je završio drugi svjetski rat. I to je neprihvatljivo za hrvatski narod. Tražimo korektnu, profesionalnu televiziju i mi ćemo imati velikih problema još ako ne postignemo jedan novi politički pristup na državnoj razini. Imamo još dva pitanja, gospodine Marasoviću. Spomenuli ste kao mogući uzor njemačku televiziju, mislili ste sigurno na ARD, međutim, je li zamislivo u jednoj demokratskoj Njemačkoj da na čelu tamošnje televizije bude recimo zadnji komunistički direktor televizije iz perioda DDR-a? Ne samo da nije to zamislio u Njemačkoj, nije ni u Mađarskoj, Poljskoj i drugim zemljama koje su kulturne, već možemo reći uljudbene evropske države koje su izvršile ilustraciju i služba, niko se nije našao uvrijeđen i povrijeđen, rečeno ime vi ne možete obavljati javne dužnosti. To u Hrvatskoj nažalost nije napravljeno zbog ratnih okolnosti, a i zbog nekih drugih razloga koje ja sad ne mogu ovdje elaborirati u jednoj rečenici u vašoj emisiji. Mislim da je to u Hrvatskoj već poznato. Znači, stara nomenklatura obavještajna je i danas premrežila cijelu Hrvatsku, pogotovo medije i sve ostale javne institucije, neću reći sve, ali većinu javnih institucija, i mi ćemo imati s tim posla kroz sljedeće godine, ja bih rekao i desetljeće. Dobro, ali vi ste umjesto ilustracije predlagali u Saboru nešto drugo, pa su vas odmah Pupovac i ekipa napali, vi ste predlagali metlu. Pa ja kad rekao sam jučer, kad imamo sad već cijela država dokaz kako je Elizabeta prenosila inauguraciju predsjednice Republike, a ona je, ja sam je gledao na televiziji u svojim lijevim stavovima i da ne kažem ismijavanja Hrvatske na različite načine, ona je, kad vidim što je ona napravila prilikom tog prijenosa, onda ja ne povlačim tu riječ metlu. Ali ja nisam mislio, to je jedan slikovit retorički pristup da promijenim ovu ispiranje mozga hrvatskom narodu na način da hrvatskom narodu govorimo svakodnevnicu onaka kakva jest, istinu kakvu jest, odnosno kakva jest, a ne kakvu mi želi, kako oni prodaju. A zato sam upotrijebio taj izraz. I ne mislim da je on imalo niti revolucion, niti oštar, pa niti grub, jer to je izraz koji se upotrebljava kad se jedan župnik mijenja i šalje u drugu župu, kažemo treba nova metla, mi u kući kažemo pometuju najprije u svom dvorištu. To je jedan blagi izraz. Mislim, treba promjena pristupa, promjena lijeve ideologije. U stvari ovo nije lijeva ideologija. Ovo je antihrvatski pristup na hrvatskoj javnoj televiziji koju mi svi financiramo. Ja ne kažem da mora HRT 24 sata govoriti na način koji govori Bujica. Ali trebalo bi dnevno sat vremena govoriti kao što govori Bujanac u Bujici. A onda sat vremena neka govori, onda da ne nabraja, da se ne bi sad našao neko povrijeđen. A znamo koji su, 10 ljudi, vrte se, ima 15 godina i nama prodaju pamet, i to oni koji nisu bili za Hrvatsku, koji su izišli javno. Jer rečeno je, jesi li za Hrvatsku ili za Jugoslaviju? Oni su izišli iz Sabora, bili su za Jugoslaviju. Gospodine Dujomire, gospodine doktore, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Obećali ste mojoj publici da ćete biti gost za 2 tjedna, pa ćemo razgovarati dalje o ovome u studiju. Hvala vam na javljanju iz Splita. Molim, hvala vama što ste pozvali. Laka noć. Evo, gospodo, kakav je stav Hrvatske stranke prava Ante Starčević o situaciji na Hrvatskoj radioteleviziji? Ja ću dodati još i jedan zapravo paradoks, a to je da recimo predsjednik nadzornog odbora Viktor Gotovac u parlamentu brani izvješće protiv kojeg je bio na sjednici nadzornog odbora. Malo čudno, u najmanju ruku.
Pa očito je da se tu događaju svakakve stvari, čudne stvari, kako ste ih vi nazvali. Mene zapravo brine da to više nije javna televizija kao što bi trebala biti. Možda je javna samo po pitanju preplate koju plaćaju hrvatski građani, ali trenutno je to stranačka televizija SDP-a. I to se mora otvoreno reći. Ne mogu drugačije uopće komentirati cijelu situaciju, jer kad imate različito mišljenja, poput onoga koje je imala Karolina Vidović Krišto, a nakon toga, zbog svog različitog mišljenja, dobija otkaz, ja to ne mogu drugačije vidjeti, nego tako kako sam malo prije rekao. Cijela ljevica, ako se ne varam, takozvana ljevica, pokušava se prikazati tolerantnom, pokušavaju prikazati sebe kao one koji prihvaćaju različitosti i različitosti potrebne u društvu, itekako. Samo čini mi se da smo mi pravaši, ili općenito ta desna strana, desna politička opcija, puno tolerantniji nego ti ljevi. Jer da pače, mi dozvoljavamo razmjenu mišljenja, mi dozvoljavamo drugačija razmišljanja, dok čim se to dogodi u njihovim redovima, odnosno u onome što oni smatraju da je njihovo, evo vidite, slijede otkazi i to je otprilike to. Gospodine Bokuliću, osim ovih stvari, osim netolerancije, obračuna, tamo se govori dosta o velikom kriminalu, barem kroz medije. Unatoč protivljenju nekih članova nadzornog odbora progura se ugovor, recimo sa ZAMP-om, težak 68 milijuna kuna i to na telefonskoj sjednici za 3 godine unaprijed. S treće pak strane postoje određeni odvjetnički uredi koji imaju privilegiran status na hrvatskoj televiziji i utjeruju dugove protiv naših umirovljenika, protiv ljudi koji ne mogu plaćati ili ne žele iz nekih pa i ovakvih razloga o kojima smo pričali plaćati RTV pristojbu. Mislite da će institucije reagirati možda za godinu dana ako sad već ne reagiraju? Gledajte, očito i doktor Marasović je ovdje iznio, dakle, nekoliko stvari. Ja mislim da je ključna stvar zapravo tu što se kroz Hrvatsku radioteleviziju iskrivljuje, dakle, povijest. Cjelodnevno se hrvatskom narodu, dakle, sugerira nešto sasvim drugo od onoga što se događa u Hrvatskoj državi. Dakle, ništa čudno, dakle, ni ta izvješća, vrlo vjerojatno će službe koje to trebaju odraditi. Da li će se to odraditi promptno ili će se to gurati malo po tepih, zaista će to vrijeme pokazati. Ali ono što je ključna stvar je dakle da mi pokušavamo promijeniti svijest naroda. Dakle, želimo učiniti dakle da narod misli u nešto drugo. I to je po meni dakle lošija stvar od svega ovoga što se događa na HRT-u. Dakle, ne možemo iskrivljavati povijest ili činiti onako i prikazivati onako kako mi to želimo, nego govoriti, dakle, povijesne činjenice, one su vrlo jasne. Što vas najviše smeta na Hrvatskoj televiziji kad govorimo, evo, recimo, upravo o politici, povijesti, o... Gledajte, Hrvatska radiotelevizija je jedan kompleksan problem. Dakle, mi ne možemo samo reći tipično ono smeta nas to i to. Ima niz stvari koje na Hrvatskoj radioteleviziji nisu dobre. Očito je da ih treba mijenjati. I sam način na koji pristupa ravnatelj, dakle Radman, smjenjivanju pojedinih urednika i tako dalje, pokazuje tu nema demokracije. Dakle, samo jedna istina, ono ja koju ja govorim, a svi ostali morate dakle slušati. I to je jedan loš put. Smijenili su čak i tajnicu nadzornog odbora zbog toga je slušala Thompsonove pjesme. Što pravaši kažu na to? A to je apsurd. To... Mislim, njoj nije smiješno. Apsurdno je smjenjivati ikoga zato što sluša bilo čije pjesme. Mi imamo različite ukuse i to treba poštivati. S druge strane, mene osobno smeta, recimo, što Hrvatska radiotelevizija do sad nije pridavala dovoljno pažnje i pozornosti Domovinskom ratu. Ja se ne sjećam da je Hrvatska radiotelevizija financirala ili napravila i jedan film o herojima Domovinskog rata. A ima ih. Ima heroja, samo se čini mi se da izbjegavamo o njima govoriti, da nas, kao da nas je sram. A mi trebamo biti ponosni na sve heroje Domovinskog rata i sve naše branitelje. I s te strane to me malo boli, onako više osobno nego... Zato financiraju neke druge projekte koji su usmjereni protiv Domovinskog rata. Da, dobro, to je ono što smo rekli. Dakle, evidentno je da to nije javna televizija, to je što je rekao Dvorski, to je televizija pojedinih stranaka koji su sada na vlasti i oni žele prikazuju dakle istinu koju oni misle da je istina i to nema. To je... Očito je da je trebala je ipak do sad se provesti ilustracija, vjerojatno do ovih tema danas ne bi ni došli.
ne bi bilo ni ovog ravnatelja. Ok, idemo sad na prilog kolegice Lorene Šafarić, koja je danas razgovarala sa predsjednikom Hrvatske stranke prava Ante Starčević, gospodinom Ivanom Tepešom, njegovom suradnicom doktoricom Vlatkom Vukelić. Zapravo jedna mlada ekipa, zanimljiva ekipa u političkim strankama rijetko viđamo na jednom mjestu toliko mladih, obrazovanih ljudi, pa mislim da je dobro da i u Bujici uvijek ne kritiziramo baš sve, nego da i vidimo nešto pozitivno. U zagrebačkom Green Goldu sutra se održava programska konvencija najsnažnije desne političke stranke HSP-a dr. Ante Starčević. To je u principu i naš početak predizborne kampanje, gdje ćemo izaći pred hrvatske birače sa svojim programom koji će biti usklađen i sa ostalim strankama domoljubne koalicije. Na toj platformi ćemo spremni izaći na izbore kad god oni bili, da li krajem godine ili već sljedeći vikend, kako se kalkulira po hrvatskim medijima. Nakon manjih potresa uzrokovanih izlaskom Ruže Tomašić, stranka je sada u potpunosti konsolidirana i spremno čeka izbore. Stranka i nije bila u nekakvim velikim problemima, pogotovo što se tiče članstva, dakle nekakvih odlazaka koji su se spominjali putem medija, dakle to apsolutno nije istina. U HSP-u dr. Starčević ističu da je njihova koalicija s HDZ-om čvrsta, a pravaška politika koju vode privlači i druge, manje desničarske stranke pod isti svjetonazorski kišobran. HSP dr. Ante Starčević ima veliku odgovornost, jer smo jedina parlamentarna pravaška politička stranka i to znači da moramo biti lokomotiva okupljanja pravaških stranaka, udruga i istaknutih pojedinaca. Sve pravaške opcije, da tako kažem, imaju mogućnost pridružiti nam se, dakle to je naš imperativ. Pravašima je potpuno svejedno hoće li izbori biti na proljeće ili na jesen. Ističe predsjednik Tepeš i napominje kako će broj pravaških mandata u sljedećem sazivu parlamenta opet biti vrlo značajan. Ja se nadam da će ti izbori biti što ranije kako bi se prestala ova agonija u hrvatskoj državi, jer svakim danom Hrvatska sve više, svakim danom ove nesposobne vlade, Hrvatska gubi sve više i više. Pobjedi li domoljubni blok na izborima, pravaši su spremni preuzeti i svoj dio odgovornosti u vladi. Pokušavamo iz svake stranke izvući najviše stručnosti i na tim razinama graditi program kako bi spremni preuzeli odgovornost vođenja hrvatskom državom nakon sljedećih parlamentarnih izbora. Za to imaju i program i ljude. Uglavnom se radi o mladim ljudima, obrazovanim ljudima koji imaju ideje kako jednostavno osuvremeniti hrvatsko društvo i kako mu pomoći da se digne iz ovog mulja u koje je u zadnje 4 godine upalo. I Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević jutros je podržala inicijativu prosvjednika iz Savske za parlamentarnom raspravom o braniteljima i novom zakonu. U stranci čvrsto podržavaju ratne veterane u svim njihovim zahtjevima, pa tako smatraju da treba donijeti ustavni zakon kojim bi se jednom zauvijek regulirao status hrvatskih branitelja. Situacija u Savskoj 66 je u stvari samo vrh sante leda u odnosima hrvatske vlade prema hrvatskim braniteljima. To kada kažem, onda ne govorim samo o nekim pravnim aspektima, nego govorim načelno o vođenju politike. Aktualna vlada koja, ako ne možemo reći da je lijeva ili nije lijeva, jer se ne brine za socijalu, ne brine se za ono za što bi se trebali oni zalagati, ali je sigurno projugoslavenska vlada, evidentno je da njima branitelji smetaju, jer su to ljudi koji su uništili njihovu kreaciju, a to je Jugoslavija. Branitelji su oni koji su iznijeli pobjedu u Domovinskom ratu, donijeli su neovisnost Republike Hrvatske i očigledno je da je to grupacija koja njima smeta. U polemici između Pantovčaka i Banskih dvora, Starčevićanci su očekivano na strani predsjednice i jednoglasni u ocjeni da Zoran Milanović mora što prije otići, jer je to u interesu Hrvatske. On bi za dobrobit svih nas trebao dati ostavku već sutra. Ne znam ko će prvi komentirati premijera Milanovića. Što se događa s tim čovjekom? Ne da mi to znati. Ja mislim da to on sam ne zna. Bojim se da ne shvaća da se nešto događa s njim, jer da shvaća, vjerojatno bi do sad dao ostavku i napravio jednu pravu mjeru, pravu reformu, a to je reforma koja će maknuti ovu vlast
jer toliko nesposobnosti nismo vidjeli u zadnjih 20 godina sigurno. Često vidimo, evo, on ima relativno mladu ekipu u svojoj vladi, no kažu ljudi, to su uglavnom poslušnici. Što će se dogoditi sutra kada će domoljubna koalicija vjerojatno formirati vlast? Ukoliko vam premijer, recimo gospodin Karamarko, nešto naloži, moraš ovo ili ono, a to bude eventualno protivno vašim nekakvim razmišljanjima, jesu li onda, hoćete li slušati slijepo ili ćete zapravo raditi ono što je interes u Hrvatske? Evo, mislim, vrlo jednostavan tu odgovor. Naravno da ćemo raditi ono što je u interesu Hrvatske i naravno da mi ovdje nećemo biti dizači ruku kako su ostale stranke koje su u koaliciji navikli svoje partnere, nego ćemo biti konstruktivni i bit ćemo kreativni u cijeloj toj priči i nadamo se da ćemo dati svoj doprinos maksimalno. A što se tiče Milanovićeve vlade koja je kao mlada, jer kao mlada, ja ću samo podsjetiti da je to, recimo za mene je vrlo čudno da je ministar Jakovina postao ministar poljoprivrede u trenutku kad je bio dužan, ako se ne varam, Hrvatskoj državi 400.000 kuna poreza. To dovoljno govori o njegove sposobnosti. I ako nije mogao voditi svoj vlastiti biznis, nije mi jasno kako bi trebao voditi ministarstvo. Gospodine Bokuliću, dosta se govori o problemu ćiriličnih ploča, ali ne samo u Vukovaru, nego sada i u vašoj Karlovačkoj županiji i u nekim drugim županijama. Kako vi kao predsjednik skupštine gledate na taj problem? I zovu me ljudi, evo, iz nekih krajeva Karlovačke županije, boje se, da tako kažem, ćirilice, imaju li razloga za strah? Ako mi dozvolite, ja bih se samo malo vratio na ovo vaše pitanje vezano za gospodina Karamarka. Ja sam uvjeren da gospodin Karamarko ne funkcionira po takvom principu da bi nekome nešto naređivao, da mora, kada se postavi pitanje, da moramo davati svi jednak odgovor, odnosno razmišljati jednom glavom. Ja mislim da se radi o političaru koji, ima sasvim jedan drugačiji način funkcioniranja i prostor rada. Kada govorimo o gospodinu Milanoviću, zaista, premijer i svi njegovi ministri su se u ovoj Hrvatskoj državi dogodili, nažalost, u lošem kontekstu. Dakle, to su doista ljudi koji ni u privatnom ni u običnom životu očito nisu ništa radili kvalitetno, jer nisu to znali prenijesti ni svoje znanje, ni na rad u vladi. Kada govorimo o ćirilici, naš stav je, mi doista nemamo ništa protiv ćirilice. Dakle, ćirilica, da, ali je zapravo, mislim, ovdje ključno pitanje da li ćirilica u Vukovaru. Zašto ne u Vukovaru? Zbog toga što je Vukovar pretrpio određena razaranja. Zato što je to jedan specifičan slučaj. A u Karlovačkoj županiji ne vidim nikakvih razloga niti smetnji. Imamo mjesta gdje postoji ćirilica i zapravo to funkcionira na jedan korektan način. Kad govorimo o Vukovaru, zašto ne u Vukovaru? Vukovar je jedan specifičan slučaj. Ja mislim da je to endemski primjerak igdje na kugli zemaljskoj, da oni koji su Vukovar 90. godina, razarali, palili i klali, danas žive u Srbiji, pređu preko mosta na Dunavu, obuču hrvatsku uniformu policijsku i u Hrvatskoj uvode reda. Zato kažem da je Vukovar specifičan. Dok god u Vukovaru, ne rešimo pitanje žrtava, dok god se ti odnosi, ne očište skroz, da znamo, tko je palio, gdje su naši nestali, gdje su naši poginuli, onda možemo razgovarati o tome. Bune se i branitelji, s razlogom, naravno. Sad ćemo demaskirati jednu laž. Zamolili su me i Savske da demaskiramo jednu laž. Zastupnik SDP-a Franko Vidović zapravo je jučer na javnoj televiziji i danas ispred Sabora izjavio kako SDP nikada nije dobio ništa iz Savske, nikakav dopis, nikakav zahtjev, nikakav papir iz kojeg bi se vidjeli ti zahtjevi, pa između ostaloga i zahtjev za očitovanjem o donošenju Ustavnog zakona o pravima hrvatskih branitelja. Ja ću sad objaviti, evo režija će nam pustiti jedan dokument iz 8. siječnja 2015. na kojem će se jasno vidjeti da je u Hrvatskom saboru klub zastupnika Socijaldemokratske partije Hrvatske od Đure Glogoškog i udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine primio taj papir
i zapravo evo sad ćemo vidjeti i kako je to fino sve u Saboru urudžbirano. Drugim riječima, naravno, nije se govorila istina, lagalo se, dakle, javnost. Evo, imamo prilike na ekranu to vidjeti. Vrlo jasni zahtjevi Savske 66 upućeni su svim klubovima zastupnika, pa tako i klubu zastupnika SDP-a. Evo, gospodo, možete komentirati ovu činjenicu da zastupnici SDP-a, ja ću se sad umjereno izraziti, ne govore istinu, a iz ovog se vidi da lažu, da su dobro znali sve zahtjeve iz Savske, ali da su čak lagali javnost da o tome nisu bili obaviješteni. Gledajte, kada se pojedini zastupnici toliko drznu da naprave takav potez, kada se ide na takav način prema braniteljima koji su temelj ovoga društva, koji su stup ovoga društva, onda ja mislim da je o svemu ostalome, dakle, po pitanju tih zastupnika bespredmetno razgovarati. Kad vi dirate, dakle, u nešto što je stvaralo u Hrvatsku državu, koji su ljudi, dakle, svojom, dakle, i znanjem i voljom i na koncu i zdravljem borili za ovu Hrvatsku državu, a vi na takav način pokušavate papire, jel, falsificirati, mislim da je to za svaku osobu. Govorili ste ono šta je ko radio u privatnom životu, ovi nisu radili ništa prije nego što su došli na vlast. Evo, zanimljivo, gospodine Dvorski, vi radite skladbe za Mladena Grdovića, Bralića, u slobodno vrijeme svirate gitaru. Klapu Kambi, za Klapu Iskon, vi pišete Alena te pjesme. Alena Vitasovića, da, glazbu, teksti, tako, ima toga. Da. Znači, šta vam onda treba politika kad radite tako dobre pjesme? Što mi treba politika? Mislim, meni su dobre. Hvala. Bez politike se ne mogu mijenjati stvari u društvu, a definitivno postoji potreba za mijenjanje stvari u društvu, jer ukoliko se mi ne uhvatimo politike, onda se uhvati neko drugi. A bojim se da se do sad pokazalo da ovi drugi koji se hvataju politike nisu baš dobro mislili ni hrvatskom narodu, ni Hrvatskoj. Tako da se nadam da će biti što više ovako. Ja vjerujem za sebe da sam taj koji volim ovu Hrvatsku i koji ljubim Hrvatsku, tako reći, do bola, i da ću sve od sebe da u Hrvatskoj i hrvatskim građanima bude bolje. Ja bih se samo nadovezao da definitivno je, ako se ljudi koji se žele baviti politikom, dakle, baš na ovakav način kakav Rudi kaže, dakle, nije dovoljno samo voljeti baviti se s nečim, dakle, to treba doista znati raditi, dakle, i zasukati rukave i doista se primiti ovaj posla. Jer ako takvi ljudi koji se znaju, dakle, raditi, koji su naučeni raditi, čije su ruke pune žuljeva, a pošteni su i časni su, onda se uhvate ovakvi kakvi danas vode Hrvatsku državu, pa smo tu gdje jesmo. I onda, htjeli li ne htjeli, doista je krajnje vrijeme da oni koji se žele baviti politikom na način da služe narodu, da se takvi uhvate politike, a ovi da odu. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Zamislite novi pogled. Pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01-56-25-450. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. Novo u ponudi Modex Profi Line-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, DIV, tvornica Vijaka Samobor. Gospodine Dvorski,
Ova vlast kaže da treba ukinuti županije. Ovdje mi je gostovao u emisiji akademik Ivan Aralica i on kao jedan Zadranin se zapravo pobunio. Rekao je da je Zadar sada grad al pari Splitu i da zašto bi se radio opet antagonizam između nekih gradova kada bi Dalmacija bila regija. Zapravo teško bi se dogovorili ko je taj grad koji bi trebao biti predvodnik te regije. Ja jako volim Split, ali evo, zašto ukidati županije? Zašto nas vraćati na neke stare podjele? Pokojni predsjednik Tuđman upravo je inaugurirao taj sistem županija da bi prebrodili, premostili te podjele koje smo imali kroz povijest i koje su razarale hrvatsko zajedništvo kada su u pitanju različiti krajevi Hrvatske. Kako vi, s obzirom da znam da će sutra biti na vašoj programskoj konvenciji govora i o tome, kako vi gledate na to u vašoj stranci? Pa, ova vlast je već više puta pokazala da ne zna što radi. Tako i sad, samo namjerom da ukida županije i pretvara Hrvatsku, to jest dijeli na regije, zapravo ne postiže, to jest ne bi postigla nikakve gospodarske, a ni ekonomske učinke, jer oni to ničim nisu pravdali. Nažalost, ovo pitanje je isključivo pitanje politike. Političko je pitanje iz razloga zato što se upravo regije stvaraju po principu da SDP može osvojiti što više glasova u tim regijama. I da su prekrajaju političku sliku Hrvatske u budućnosti. Nećemo uspjeti jer to nije ni realno, ni moguće. Ja ću napomenuti da samo 1920 ljudi radi u županijama. Od svih državnih službenika, samo 1920 ljudi radi u županijama. Očito to nije problem. Ali ću vam reći i ovo. Već je vlada dala neke mogućnosti gradovima i općinama, a to su, na primjer, mogućnosti davanja koncesija na svom pomorskom dobru. Mi u Zadarskoj županiji imamo 15-ak što općina, što gradova, koji imaju svoje pomorsko dobro. Za tih 15 općina i gradova koncesije, odnosno davanje pomorskog dobra u koncesiju, radi 3 čovjeka. Ukoliko bi se ukinule županije, svaka od tih općina i gradova bi morala zaposliti najmanje jednog ili dva čovjeka. Pa neka mi neko objasni kako bi to dovelo do smanjivanja troškova. S druge strane imate također građevinske dozvole, izdavanje građevinskih dozvola, koje županija radi za sve gradove i općine, osim za Zadar i Pag, mislim, kod nas. Pa me zanima da neko drugi radi, odnosno da općine zaposle svoje ljude. Koliko bi to novih ljudi trebalo zaposliti u državnim službama, na državnom aparatu i na koji način bi to izdržali? Jasno. Što je s tim uredima državne uprave, a općenito i sa ministarstvima, javnim poduzećima? Kažu da su SDP-ovci i HNS-ovci zaposlili 70.000 ljudi u mandatu ove zadnje Milanovićeve vlade. To nije problem. To je ogroman problem. Ogroman je problem zato što su se ne samo u državnim upravama, nego i u raznim agencijama koje su van očiju javnosti, a ima jako puno agencija koje su stvarane isključivo po pitanju stranačke pripadnosti, pa tako ima nekoliko agencija za HNS, nekoliko za SDP i tu se uhljebljuju po stotine ljudi i sa prosjekom plaća, ne znam, od 10.000 i više kuna. To su ogromni problemi jer Hrvatska više ne može izdržati ovakav pritisak. Iz dana u dan se zadužujemo sve više. BDP već 12 kvartala je padao, danas objavili kao da raste. Nije nam to neka velika stvar, zato što raste u odnosu na prošlu godinu koja je bila katastrofalna. Možda čovjek kojeg imamo na liniji može baš komentirati ovo s čime se danas hvale gospoda Milanović i Grčić. Na telefonu imamo jednog od najuspješnijih hrvatskih izvoznika. U Novoj Gradišci je Dario Marenić, predsjednik uprave tvrtke Elda. Zapravo, prije svega, dobro večer, gospodine Marinić. Da li se čujemo ili je pukla veza? No, čujemo. Dobro večer. Dobro večer svim hrvatskim gledateljima. Gospodine Marinić, evo, vi izvozite po zapravo javno dostupnim podacima u 70 različitih zemalja svijeta. Osvojili ste svjetsko tržište. Izvozite one
elektronske cigarete, tekućine za te cigarete, ukratko, mogli bi o tome pričati duže, ali prije svega sam vas pitao kao jednog biznismena, kako gledate na današnje optimistične najave premijera Milanovića i njegovog ključnog ministra Branka Grčića na priče o velikom rastu PDV-a od 0,3% BDP-a, pardon. Evo, možete nam to komentirati? Rast od 0,3% danas objavljen je zapravo obmana javnosti. To je po mojim nekakvim kriterijima poduzetnik. Ako vi nemate rast od 10 do 12% godišnje, ne osvajate nova tržišta, ne trudite se oko vlastitih projekata, ne trudite se oko kupaca, niste inovativni, a to sve skupa ne vidim iz ovih 0,2% kao nekakvu rezultantu događanja u hrvatskom gospodarstvu. Recite nam, gospodine Marinić, u osvajanju svjetskog tržišta jeste imali kakvu pomoć od Milanovićeve vlade? Jel oni konkretno nešto pomažu ljudima ili je sve samo stvar demagogije? Ma, konkretnoj pomoći niti govora. Znate, vi ste kao poduzetnik prepušteni samom sebi. To je činjenica. Znači, nekakvih prijedloga, dobrih želja je bilo, međutim sve to ostajalo na tome. Kako sam inače i član, evo, stranke, moji dragi prijatelji, su tu, a kao uvod u sutrašnju našu programsku konvenciju, mi smo praktično pripremili predavanje, pripremili program za poduzetništvo, kojeg sam nazvao Hrvatska prijatelj poduzetniku. I tu je zapravo navedeno ono sve što bi trebalo napraviti sa prijedlogom konkretnih mjera, sa prijedlogom konkretnih akcija i svega onoga što treba napraviti da stvarno država postane prijatelj poduzetniku, a ne deklarativno. Recite mi također, kada idete van, kada radite biznis, kako ljudi gledaju na Hrvatsku? Kakav je imidž hrvatskih gospodarstvenika i zapravo hrvatske države u tim gospodarskim relacijama danas u svijetu? Pazite, izlazak na svjetsko tržište dovodi do ono, prepoznaju vas. Identificiraju sa praktično danas članicom Europske unije i to je ono što je pozitivno za hrvatsko gospodarstvo u svakom slučaju. Sve druge konotacije, znači kad dođete recimo u Izrael pa godinu dana nakon određenih izjava bivšeg predsjednika države, onda vas malo i popreko gledaju. Znate, danas, dragi prijatelji iz Minhena, a poslije tijekom ovog suđenja znamo što je u Minhenu, jel? Pa jedan negativan kriterij, jedan negativan eho se događa. Ista stvar, znači ima tu puno situacija koje su nedefinirane, a zapravo sve bi moglo biti daleko jednostavnije i transparentnije. U ovoj polemici između Pantovčaka i Banskih dvora kaže se u priopćenju, jednom od priopćenja iz ureda predsjednika, da su zapravo vodeći gospodarski stručnjaci sugerirali gospođi predsjednici da bi najbolje rješenje, najbolji prvi korak za izlazak iz gospodarske krize bilo to da premijer Milanović podnese ostavku. Vi kao poduzetnik što mislite o tome? Je li možda to dobar prvi korak? Dijeli mišljenje u dvije riječi. Znači, kratko i jasno. Kratko i jasno. Dobro. Gospodine Marinić, hvala vam lijepa na javljanju iz Nove Gradiške. Hvala lijepo. Evo, gospodo, ko će komentirati? Pa ja bih se samo nadovezao vezano, dakle, oko ove podjele na regije i da li trebaju županije ili ne trebaju županije. Dakle, gledajte, kao i svemu u životu i tom problemu treba pristupati na jedan studiozan način. Dakle, vrlo lako je nama reći nama nešto ne treba. I onda kad to kažemo da ne treba,
ne treba, pa onda posle sabiremo koliko to košta nešto više i tako dalje. Dakle, Rudolf je rekao, mi imamo 1920 zaposlenika u županijama. Ako to usporedimo samo s jednom od agencija koja ima 34.000 zaposlenika, onda tu možemo, dakle, povući jednu korelaciju. Pogledajmo, imamo županijske bolnice, imamo županijske ceste, imamo decentralizirana sredstva. Županije trebaju, dakle, imati mogućnost da sami, dakle, pokušaju da im se dozvoli da sami mogu nekako zaraditi novce. A onda da sami s novcem raspolažu kao što imaju, recimo, gradovi i općine. Kada govorimo o gradovima i općinama i kada govorimo uopće o nekakvoj ovoj globalnoj politici koja je od trenutno vlade, dakle, jedna županija, jedan grad, jedna općina napravi proračun, Sabor kaže, ok, smanjit ćemo poreze na dohodak. A vi ste već ukalkulirali te poreze i tako dalje u svoj proračun i oni vam kažu nakon dva dana, ne, ne možete računati sa tim sredstvima. Mi sad imamo jedne projekcije koje kažu, recimo da u prva dva mjeseca je prihod upravo sa tog statusa pao pojedinim općinama, županijama, gradovima do 40%. I sad pogledajte vi koliko je to ozbiljna ta politika. I da završimo. Dakle, i ovaj način politike je zapravo, svodi se samo na to da je pretežnu većinu županija drži recimo HDZ sa koalicijskim partnerima na vlasti. Dakle, znači reći o političkom obračunu. To je tipičan, eklatantan politički obračun koji hrvatskom narodu ne nosi ništa dobro. Da nam ne pobjegne vrijeme, zanimljivo je ovo što je rekao gospodin Marenić o tome da su čak i ove političke stvari tipa govor bivšeg predsjednika u Knesetu, pa ova situacija sa Lex Perković sa Njemačkom, da je i to utjecalo na imidž čak i hrvatskog gospodarstva. Čovjek kaže da naše izvoznike kad dođu na poslovne razgovore čudno gledaju radi ovog negativnog političkog imidža. Možete mi to komentirati? Ko će vam vjerovati nakon tako političkog imidža? Ko može vjerovati recimo pojedincima koji se na takav način ponašaju da... To je znači neodgovorno sa strane politički. Pa apsolutno neodgovorno. Ne samo neodgovorno, nego kako će gledati na nas ako su nam to čelni ljudi. Ako su to ljudi koji su vodili hrvatsku politiku, hrvatski narod i koji vode, onda ne mogu drugačije gledati na nas nego da smo i mi neozbiljni i da s nama se može teško raditi. Dajte mi sad recite da imate onako viška na kraju godine 250.000 kuna. Prvo ću pitati vas, pa onda kolegu Dvorskog. Što biste vi u Karlovačkoj županiji, šta bi recimo onako interventno mogli napraviti sa 250.000 kuna? Jedno ovako trik pitanje. Gledajte, uvijek novac treba reinvestirati u nešto što može vratiti uloženu dobit. Dobro, nemojmo demagogiju. Konkretno, što se može napraviti sa 250.000 kuna? Evo. Ja ću reći konkretno. Ja bi donirao socijalno samoposluzu u Zadru koja je sad otvorena prije par dana. U Zadru? Vrlo konkretno. I koji je to broj ljudi kojima bi se pomoglo sa 250.000 kuna? Kroz socijalnu samoposlugu. Pa sad ne znam još što će vam broj za početak. Mislim da će biti oko 500, ako ne i više. Dobro. Znači to su ljudi koji nemaju zakupiti jesti i to je tako. Nisam ja to slučajno pitao, naravno. Na telefonskoj liniji u Zagrebu imamo do predsjednika Hrvatskog helsičkog odbora za ljudska prava Igora Peternela. Gospodine Peternel, dobro vam večer. Dobro večer. Prije nego krenemo na aktualne stvari od sinoć i od danas, a to su prijetnje i provale, ja ću zamoliti evo da mi komentirate jedno otkriće, režija će nam pokazati dokument. Odlukom ministrice vanjskih poslova od 9. prosinca 2014. godine gospođa Vesna Pusić je svom dragom bratu Zoranu Pusiću, čovjeku, ključnom čovjeku dokumente, predsjedniku dokumente, dodijelila 250.000 kuna, kako se kaže, za mislim, evo, sad ćemo to i pročitati. Dakle, logistika kapaciteta ukrajinskih organizacija civilnog društva za istraživačko-dokumentacijski rad na rušenju temeljnih ljudskih prava u Ukrajini. Neverovatno. Zoran Pusić je postao veći stručnjak za Ukrajinu od recimo doktora Ive Banca i za to dobije 250.000 kuna. Eto kako ide novac iz proračuna. Gospodine Peternel, možete mi ovo komentirati? Ako vidite na ovoj odluci dodijeljeno je oko 1.000.000 kuna za 4 projekta. Znači to je projekt GONG-a koji se tiče nekakvog trijaloga u Bosni. Zatim radi se o upravo ovome dokumentu
gdje je predsjednik upravnog odbora, gospodin Zoran Pusić, što je zapravo skandalozno, jer to je potpuno nevjerojatno u svijetu civiliziranom da brat dobiva novce od sestre. Ali evo, u Hrvatskoj se vlada po meni jedna potpuna apatija, pa to više nije ništa čudno. Pitao sam se za ovu stručnost, ugledni član Helsinškog odbora za ljudska prava je profesor Banac. On bi mogao svima njima održati predavanje o situaciji u Ukrajini. Biće uskoro i gost na tu temu u Bujici. Ali, pa je li moguće da dajemo novce za ovakve stvari? Evo vidite, ja sam se isto začudio kad sam to vidio, ali evo, moguće. Ja ne znam kakav je to uopće nekakav tajni natječaj bio ili je to jednostavno jednostrana odluka gospođe Pusić, ali činjenica je da je 1 000 000 kuna donirano za 4 udruge. I to probrane 4 udruge, ponovit ćemo... Probrane, uvijek je to isto, znači to su GONG, to je Dokumenta, to je Centar za ljudska prava i ne znam, Babea, mislim, oni imaju relativno dobar projekt. Dobro, moramo se tu ispričati gospođi Sarnavki, svi kažu da je njihov projekt jedini ozbiljan. Što onda upućuje na zaključak da je ovo možda ovo drugo nekako pranje novaca ili nešto slično? Ne znam, ja ne mogu reći šta je, ali isto tako će biti vrlo čudno na koji način zapravo oni misle kontrolirati potrošena sredstva u Ukrajini. Da. Koliko je Hrvatski helsinški odbor dobio od gospođe Vesne Pusić novaca, jel znate možda? Pa mi nismo do nje ništa ne tražili, nismo dobili. Zadnje 3 godine, od kad je ova vlast, nismo dobili ni lipe od države, iz centra, iz zaklade za civilno društvo. Ove godine smo aplicirali, konačno smo dobili institucionalnu potporu, nešto za pokrivanje režija, ne znam sad točno koliko ima na stranici civilno društvo, to još nismo dobili, ali nam je odobreno. Znači, vi ste zapravo jedina istinska nevladina udruga. Jel kako može biti nevladina udruga ona koja ovakve novce dobiva od vlade? Po tom kriteriju možemo reći da je to tako. Gospodine Petrino, zvao sam vas radi još 2 stvari. Osim što je provaljeno ured Hrvatskog helsinškog odbora sinoć, danas je i prijetnje smrću dobio gospodin Ivan Zvonimir Čičak. Što nam možete reći o tome? Pa noćas je provaljeno u prostorije Hrvatskog helsinškog odbora, odneseni su zanimljivo, novi monitori nisu, a stari kompjuteri jesu, što znači da je to ciljano neko nešto tražio. A noćas pred jutra je predsjednik HHO-a dobio telefonski poziv na koji se javio i dobio je prijetnje smrću urede koje je uredno prijavio policiji i sad je to u obradi. Kako, znači, odnijeli su vam stare kompjutere. Što su tražili? Zapravo sve kompjutere. Mi zapravo više uopće nemamo kompjutere. Ništa, evo, htio sam samo da našoj javnosti ovo kažete, da ljudi znaju što se događa i u kom smjeru ide... Zanimljivije je što ste vi jedini medij koji je ovaj slučaj s ovim nevjerojatnim računom i sa ovom odlukom ovoga objavio. To izgleda nikoga ne zanima. Probajte si zamisliti da je HDZ-ova ministrica dodijelila svom bratu novci. Šta bi se onda dogodilo? Ili da je Varga dodijelio. Znači, potpuno neselektivno u Hrvatskoj se tretiraju takvi slučaje. Gospodine Petrener, hvala vam lijepa. Bićete gost Bujice pa ćemo analizirati još nekoliko takvih slučajeva. Ljudi, šaljite nam ovakve papire da ih objavljujemo pa da se zna što se događa. Gospodine Petrener, hvala vam lijepa na javljanju. Hvala vama na pozivu. Izvolite, Bokuliću. Pa evo, iz ovog primjera možemo vidjeti i vratiti se na onaj prvi dio koji smo govorili o HRT-u, jel? Dakle, kad kaže gospodin da je, dakle, jedina ova televizija koja je bila zainteresirana prenijeti takvu informaciju. Dakle, evo, iznijeli smo je, neka oni koji su brat sestri dao ili sestra bratu dala, pa neka... I to oni će reći da je sve po zakonu, da je sve transparentno, znamo već šta će reći. Vjerojatno to je po zakonu, ali po zakonu se rade i puno gore stvari. Po zakonu je napravljena predstečajna nagodba, što je za mene neviđena pljačka hrvatskog naroda. 50 milijardi kuna je nestalo u trenu. Gledajte, ovdje se postavlja jedno moralno pitanje. Ovdje nije sad pitanje da li je to po zakonu ili nije po zakonu. Ovdje smo sad malo prije razgovarali što bi sa 250 tisuća kuna. Rudi imao svoje mišljenje, ja sam imao svoje mišljenje. Dakle, a ovdje se dakle govori da li je to moralno. Kada u ovoj situaciji u kojoj država je, dakle, samo se zapitamo da li je to moralno. Što poručuje ova vlada? A što radi? Jedno poručuje, drugo radi. A treće misli. A što kažete na ovu agresiju koja se događa? Svakodnevno u Savsku šalju
provokatore. Evo, sad je 130. dan prosvjeda i danas je bilo provokatora u Savskoj. Okolo čekaju Marice ili čekaju da netko iz Savske valjda napravi neki skandal pa da ga medijski lažno prikažu. Vidimo sad, prijeti se smrću gospodinu Ivanu Zvonimiru Čičku. Moramo biti objektivni, takve prijetnje je gospodin Čičak dobivao i 90-ih. Međutim, to je bila prva vijest svugdje, bez obzira što su govorili za Tuđmana da je autoritaran, za Hrvatsku televiziju da je tada bila pod ne znam kakvom kontrolom. Danas praktički evo ovoj provali, o ovome ima nešto vijesti doduše, ali nema o ovoj, dakle, gospođi Pusić i Zoranu Pusiću. Kuda ide ovo društvo? Vidimo netoleranciju, provokacije. Hoće li se evo vaši članovi othrvati nekim provokacijama kada bi ih recimo sutra bilo na programskoj konvenciji? Pa upravo je najveći problem netolerancija onih koji pozivaju na toleranciju. I prije sam rekao, sve lijeve stranke, cijela ljevica poziva svom snagom na toleranciju, a onda prikazuju svojim primjerima da su zapravo apsolutno netolerantni i ničim ne odaju nikakvu vjeru u bolju budućnost s njima. Imate primjer Savske i ovih antiprosvjeda koji su evidentno naručeni prosvjedi, najvjerojatnije od strane Zorana Milanovića, ako ne cijele vlade, ne mogu sad optuživati nikog ponaosob, ali ono što je veći problem je to da hrvatsko društvo o tome šuti. Da zapravo mediji o tome šute. Da oni daju jednu skroz iskrivljenu, potpuno drugačiju sliku nego što uistinu je. Vi imate dovoljno hrabrosti to ovdje izreći neke stvari, ali drugi mediji koji su vjerojatno naklonjeni ljevici nemaju. Nemamo vremena, imam još pitanje za Bokulića. Danas je iz HDZ-a izašao Drago Prgomet, prije toga se vama dogodila Ruža Tomašić. No bez obzira na te odlaske, vaša domoljubna koalicija stoji sjajno. Kako to da ljudi izlaze iz projekta koji je uspješan, a uspješnost se mjeri zapravo po nastupu na izborima? Dobili ste do sad zajedno sa HDZ-om, HSS-om i drugim partnerima sve izbore na koje ste izašli, a Prgomet izlazi iz HDZ-a, gospođa Tomašić iz vaše stranke. Zašto je to tako? Pa gledajte, ja ne bih ulazio u razloge zašto je gospodin Prgomet izišao iz HDZ-a. Dakle, nama ni dan danas u HSP Ante Starčević nije jasno zašto je dotična gospođa otišla iz HSP Ante Starčević. Dakle, vrlo vjerojatno će se kroz neko vrijeme, kroz nekakvu povijest, 5, 10, 15, 20 godina, nebitno kada, vidjeti kako i zašto. Ja mislim da što se tiče, dakle, ako govorimo o gospođi, osobni interesi. Jer ako sagledamo... A zašto mi nećete komentirati Prgometa? Možda je isti razlog. Ja ću reći ono što mislim. Htio bih samo napomenuti da smo mi sa HDZ-om potpisali još 2012. Sporazum o trajnom političkoj suradnji. I da smo izašli na sve izbore zajedno, na 4 ciklusa izbora, zaključno sa ovim predsjedničkim izborima, da smo dobili sve. Tako da, sve one stvari koje je gospodin Prgomet govorio da će Karamarkova retorika dovesti Milanovića na vlast, jednostavno ne stoje po činjeničnom stanju. A što se tiče izlazaka, to je isključivo pitanje onih koji zapravo se kunu u zajedništvo, a svojim dijelima čine nešto potpuno drugačije. Ako idemo svi graditi jedno zajedništvo, svi pozivamo na zajedništvo, dosta je bilo podjela. Hrvatskom narodu je dosta podjela. Žele da svi zajedno skupimo glave i krenemo najbolje naprijed što možemo. I onda na to je pozivao, koliko se sjećam, i gospodin Prgomet. Međutim, danas kad izlazi iz nečega, poruka je da ne želi biti zajedno s nekim ili s nikim. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Uisto je ovo je proletlo, možda smo imali puno javljanja, ali u svakom slučaju želim vam sutra uspješnu programsku konvenciju vaše stranke. Hvala lijepa na gostovanju. Hvala vama. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas, bilo je to sve za ovaj tjedan. Na kraju opet jedno reagiranje. Fakat me bombardiraju reagiranjima s Hrvatske radiotelevizije. Oni jesu jučer u Saboru najbolje reagirali sami na sebe, ali evo, ja po zakonu o medijima moram ovo pustiti, pa neću više ništa komentirati jer ne smijem. Slijedi reagiranje. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.
Poštovani, sukladno članku 40 Zakona o medijima te članku 1 pravila za ostvarivanje prava na ispravak u programima radija i televizije, podnosim zahtjev za objavu sljedećeg ispravka informacije. U emisiji Bujica, emitiranoj dana 26. siječnja 2015. godine na Osječkoj TV, a kao primjer navodnog šikanoznog postupanja Hrvatske radiotelevizije prema svojim radnicima, voditelj Velimir Bujanec ustvrdio je da je bivša radnica Hrvatske radiotelevizije Gorana Grandov mobingirana od strane ravnatelja poslovanja Borisa Sruka. Spomenuta tvrdnja Velimira Bujanca potpuno je netočna. Točno je da je Gorana Grandov protiv Hrvatske radiotelevizije vodila dva sudska spora, ali se niti jedan od sporova nije vodio radi mobinga, koji bi ja navodno provodio nad istom, a što dodatno svjedoči o neistinitosti objavljene informacije. S poštovanjem, Boris Sruk.